Dobro jutro, balkonske dnevnici. Merkur je na 20. stupnju Škorpiona i danas na večer on staje, što znači da postaje stacionarno direktan i kreće naprijed. Ovo je kratak period retro Merkura ovog ciklusa i unazad mjesec i pol dana se stvari koje smo htjeli popričati i riješiti, nema veze da li ste vi u glavi pričali s nekim ili trebate nešto platiti, nešto se nije riješilo, sad će krenuti unaprijed. I 20. stupanj Škorpiona je baš dupla škorpionska simbolika i tu stvari hoćemo riješiti do kraja na čistac. On ima potrebu ući jako duboko jer to je poanta Merkura, da mi razumijemo, shvatimo šta se desilo, ali da mi to i osjetimo. I Škorpion je znak, unatoč nekim uvriježenim mišljenjima, koji uvijek kaže istinu, istovremeno zna biti vrlo nježan i vrlo snažan. Ta moćna rješavanja uvijek dolaze uz tišinu i sve se prvo desi u nama. Mi prvo vidimo da postoji rješenje, iako ga ne znamo, i onda se ono otvori. Mi prvo znamo da će stvari biti u redu i onda se to stvarno desi. Budite si dobri.